Dobar večer, poštovani gledatelji, pratite još jedno izdanje Dubrovačkih vijesti. Slijedi pregled novosti. Umjesto studij utjecaja na okoliš komunalne lučice Batala, građani raspravljali o manjem broju vezova. Turistička zajednica grada izabrala pobjednika Facebook natjecanja. U susret festi Svetoga Vlaha pobratimile se osnovna škola Lapad i Dragutina Tadjanovića iz Vukovara. Posljednja od tri javne rasprave o komunalnoj lučici Batala održana je sinoć u prepunoj velikoj gradskoj vijećnici. Iako je tema izlaganja trebala biti studija utjecaja na okoliš, rasprava se povela u drugom smjeru. Glavni kamen spoticanja čini se upravo je sam projekt uređenja lučice u kojoj trenutno vlada opći nered koji bi svi htjeli riješiti, samo svatko na svoj način. Luka otvorena za javni promet Batala važan je projekt kako gradu, tako i vlasnicima usidrenih brodica koji su jučer sudjelovali u žučnoj raspravi s izvođačima studije i projektantom, predlažući svoje projekte nezadovoljni rješenjima koja su čuli, a koja neće riješiti problem sigurnosti od bure. Jeste vi Sinja možda? Jesam. Ja mislim da onda vi nemate veze u moru. Pa da je pitao onega seljaka što čuva ovce, gdje se ovdje sakrio od bure? On bi mu rekao, pa niste ni pitali nas. Nego ste došli s jednom studijom koja je otvorena vuda. Zašto? Hristi, zašto? Vlasnike muči što je izgradnjom lučice predviđeno 506 vezova umjesto potrebnih 530, a 29 vezova od tog ukupnog broja osigurano je za nautički vez brodova od 12 do 15 metara, odnosno za turiste s jahtama. Tu je upu ubačeno 29 brodova nautičkog veza. I on ima određene dimenzije i on ima određen površinu koju moramo staviti. Projekt lučice s pontonima možda neće uopće biti realiziran ukoliko ministarstvo uzme u obzir mišljenje konzervatorice Maje Nodari koja se protivi pontonima. Ona tvrdi da barke moraju ostati na bovama jer su stari Dubrovčani imali bove i vezivali svoje brodove na bove. U ime članova Pomorsko-sportskog ribolovnog društva Batala okupljenima se obratio Nikša Mojaš, istaknuvši kako interes članova usmjeren na neometan pristup plovilu. Trenutačno stanje na tom području toliko haotično da što god učinili ste dobro. Županijska lučka uprava kao investitor nije dogovorila kako bi trebala izgledati buduća lučica, istaknula je Branka Martinović-Vuković iz Upravnog odjela za zaštitu okoliša i prirode Dubrovačko-neretvanske županije. Smatra da je problem što se nije osmislilo više vezova jer prema njenim riječima afiniteti i standardi građana se mijenjaju pa treba misliti na nove korisnike vezova. Gradski vijećnik HSLS-a Ivo Đaja putem priopćenja reagiraju na priopćenje iz gradskog vijeća koje je upućeno nakon što su na konferenciji za novinare predstavnici kandidacijske liste Srđije Grad istaknuli kako su kulturno vijeće imenovani stranački poslušnici. Đaja ističe kako je navod u priopćenju kako Igor Miošić predstavlja glasnu manjinu u gradskom vijeću i u gradu Dubrovniku iskazivanje nepoštivanja i nepoznavanja vrijednosti kulturne baštine grada. Ta je izjava bez sumnje apsurdna kad se izriče za vijećnike liste Srđije grada kad se lijepi svim vijećnicima glasne manjine u gradskom vijeću u kojoj uvjeren sam naši sugrađani mene svrstavaju s namjerom da nas se ušutke pokazuje kakve junoše u skutima miluje gradonačelnik, navodi u priopćenju Đaja. Tko ovako reagiranje potpisuje s gradsko vijeće grada Dubrovnika. Možda su vijećnici pripadnici Dubrovačkog dogovora držali telefonsku sjednicu da bi izglasali tekst ovakvog reagiranja, što ne bi bilo statutarno, ali koliko su umišljeni sebi samodostatni, ne bi to bilo iznenađujuće. Predlažim da ponosup stanu pred ogledalo i pitaju se čini li ih sve ovo što rade zaista sretnima. Kad bi kao oni morao hodati gradom pognute glave i skretati pogled od sugrađana, kad bi nakon sjednica gradskog vijeća tražio policijsku pratnju kad će me štititi od sugrađana, pobjegao bih iz grada glavom bez obzira, navodi između ostalog u priopćenju gradski vijećnik HSLS-a Ivo Đaja. Uoči feste Svetoga Vlaha završen je treći Facebook nagradni natječaj turističke zajednice grada Dubrovnika kojim su bogato nagrađeni najkreativniji sudionici. Na koncu najvažniji učinak ovog natječaja je postignut – bolja prepoznatljivost destinacije. Posljednji Facebook nagradni natječaj Gradske turističke zajednice organiziran je u oči najveće dubrovačke svetkovine Feste Svetoga Vlaha. Na njega je prispjelo više od 30 foto i video
uradaka, naravno s temom Dubrovnika, ali sa ciljem da se na neki način dodatno promovira Festa Svetog Vlaha, upravo je zato natječaj i održan u siječnju. Po izboru ocjenjivačkog stručnog žirija dodijeljeno je čak 5 bogatih nagrada, a najbolja među njima Facebook je korisnica iz Zagreba, koja je osvojila vikend boravak u hotelu Excelsior. Odlučili smo se za jednu malo neobičnu fotografiju koja nije isto tehnički dotjerana i ništa, ali je prozvali smo je više fora fotografijom, jedan motiv koji se do sada, damo reći, nije vidio u Dubrovniku. Ovo je ta fotografija od Kristine Plišić. Tijekom 11 dana koliko je natječaj trajao, Gradska turistička zajednica polučila je značajne rezultate na polju prepoznatljivosti destinacije, popevši se s 12 na čak 20.000 lajkova. Oko 700.000 korisnika Facebooka je posjetilo našu web stranicu za ovo kratko vrijeme trajanja našeg natječaja. Facebook se kao takav nametnuo kao nezaobilazni čimbenik za donošenje odluka o putovanjima. Tako imamo jedno istraživanje koje kaže da 95% odluka u putovanjima ima za pozadinu istraživanje na internetu, na kojem ključnu ulogu imaju društvene mreže i preporuke prijatelja. Ostali dobitnici nagrada su Mirna Nemirna, zatim Ellen Raumbauc, Branko Kusovac i samo Dorotea, koja je kao petoplasirana dobila 2 sedmodnevne kartice Dubrovnik Art. U turističkoj zajednici grada Dubrovnika tijekom proglašenja pobjednika posljednjeg Facebook nagradnog natječaja predstavljena je nova smartphone aplikacija naziva Dubrovnik pogled virtualne stvarnosti koju je izradila tvrtka iz Dubrovnika u suradnji s gradskom turističkom zajednicom. Aplikacija sadrži preko 50 dubrovačkih lokaliteta, povijesnih i sakralnih objekata, muzeja, prirodnih znamenitosti kao informacije o javnim službama. Svaka lokacija popraćena je slikama i tekstualnim opisom, a ujedno je provedena na 7 svjetskih jezika. Omogućeno je dijeljenje sadržaja preko društvenih mreža, sadrži poveznice na gradske uslužne internet stranice. Aplikacija se zove Dubrovnik AR. AR stoji za augmented reality ili u prijevodu virtualna stvarnost, jer je sa aplikacijom moguće naći objekt samo se okrećući oko sebe i onda se objekt vidi u smjeru u kojemu gledate trenutno. U sklopu programa Dana grada i Feste Svetoga Vlaha Lapanjska škola potpisala je povelju o prijateljstvu s osnovnom školom Dragutin Tadijanović iz Vukovara. Jedna videokonferencija prije 3 godine bila je dovoljna da se prijateljstvo između osnovne škole Dragutina Tadijanovića iz Vukovara i Dubrovačke Lapanjske škole pretvori u pravo prijateljstvo koje je danas dobilo i svoj pisani oblik povelju. Vidjeli smo da razmišljamo isto, da jednostavno kolegica čuti Dubrovnika, ja da čutim Vukovar i spontano je došlo, pa zašto mi ne bi službeno bili prijatelji, iako već jesmo, već se osjećamo prijateljima. Lapanjska škola, kao i njezini učenici, svoj odlazak u Vukovar, ističe Kaznačić, pamtit će po lijepim trenucima provedenim s njihovim prijateljima. Mi smo se odmah odazvali, bili smo jedina škola iz naše županije i zahvaljujući našemu sveučilištu koje također to prihvatilo, sa stotinjak naših sedmaša i osmaša pošli smo i nekako smo se odmah osjetili. Potpisana povelja kao znak ljubavi, mira i sloge među ovim školama puno je više od same simbolike koju nosi. Što znači da sad ovim činom naša djeca, naši učenici, mali Vukovarci, mali Dubrovčani trajno osiguravaju budućnost između ova dva kraja naše prelijepe domovine za sve dane koji dolaze. U nekakvim teškim ratnim uvjetima, kada smo jedni i drugi branili domovinu, kada su neki Vukovarci našli ovdje svoje utočište u onim teškim vremenima kad nisu mogli biti kod kuće. I evo, ta ljubav se nekako prenijela i prenosi se. Tako su grad heroja i Dubrovnik još jednom pokazali kako se uz puno dobre volje, ljudi, snage i ljubavi može održati jedno pravo prijateljstvo. U osnovnoj školi Marina Getaldić organizaciji društva Naša djeca upriličena je izložba literarnih i likovnih uradaka učenika dubrovačkih osnovnih škola na temu Sveti Vlaho, naš zaštitnik i moj grad. Od malih nogu dubrovačka djeca uče, zatim pričaju srcem, riječima i kistom o Svetom Vlahu. Ususret velikoj svetkovini u čast našega parca svaku godinu, tako društvo Naša djeca Dubrovnik šalje e-mail svim dubrovačkim osnovnim školama u kojem stoji: molimo vas da nam pošaljete 3 literarna i 3 likovna rada vaših učenika od 1. do 4.
isto tako po tri od petog do osmog, na temu o svetome Vlahu. U velikom broju radova koji pristignu elektroničkim putem nađu se oni koji zagolicaju maštu i privuku pažnju. 82 likovna rada, crteži i tako dalje su došla i 34 sastava pjesmice ili nešto što su djeca napisali. Među tolikim brojem radova izabrani su najbolji, pa su u dvije kategorije dodijeljene po tri nagrade. Među literalnim napisima nižih razreda prva nagrada pripala je Marku Batiniću, učeniku četvrtog razreda osnovne škole Antuna Masli iz Orašca. Stoljećima Dubrovnik čuva od svih zala nedaća s mora. Ruka je njegova jaka, najjača, jača od puške i od mača. Za govoru njegovu mole se svi sa pukom od našeg grada. Njega štuju i starci i djeca, našega Vlaha, našega sveca. Prva nagrada literalnih radova viših razreda dodijeljena je Dori Vuletić, dok su prvaci u kategoriji likovnih radova u nižim razredima bili Petar Mijović, drugaš osnovne škole Marina Držiša, te iz viših razreda osmašica Antonela Vlašić iz osnovne škole Lapad. U okviru feste od vina održana je radionica na temu nepravedno zapostavljanje namirnice u novom modernom ruhu zlatnim kapljicama naše županije. Kako bi se unaprijedila gastro ponuda i promocija vina županije, organizirana je radionica za hotelijere i ugostitelje Dubrovačko-neretvanske županije. Prvu godinu smo počeli sa starom tradicionalnom dubrovačkom kuhinjom. Lani smo radili pjenušce i šampanjice Dubrovačko-neretvanske županije sa mediteranskom kuhinjom u novom ruhu, a ove godine radimo jednu temu o zapostavljenim namirnicama našega kraja u jednom novom modernom ruhu sa vinima zlatnim kapljicama Dubrovačko-neretvanske županije. Na degustacijskom meniju od šest sljedova koji je bio sastavnica same radionice radili su pravi kuharski virtuozi. Imamo između ostalo recimo brizle, narastice, pljuvačne žlijezde od teleta. Uz razna jela i dobru kapljicu vina najviše su uživali polaznici radionice. Ovo predivno je jako ukusno i mogu reći da ga prvi put na ovaj način jede. I oduševljen sam sa ovim jelom, a s tim što je to domaće naše jelo, naš meni, pa mi je drago. Namirnice su jako zanimljive, ali za dosta ovih je teško naći po gradu. Uz dobro društvo i korisne savjete na radionicama broj ljudi se svake godine povećava, a zainteresiranost prema gastronomiji i vinima svake godine sve više raste. Neki su nam gostitelji rekli da su jela koja su lani kušali u ovim radionicama primijenili ili u cijelosti ili djelomično u svojim ugostiteljskim objektima i to je ono što nam je intencija. Cilj i svrha ovih radionica, ističu organizatori, jest prikazati cijelu županiju kao gastronomski biser ne samo Hrvatske već i cijelog svijeta. Na svetkovinu Svetog Vlaha, zaštitnika Dubrovnika i Dubrovačke biskupije, središnje misno slavlje u ponedjeljak će u Dubrovačkoj katedrali u 10 sati predvoditi sisački biskup monsignor Vlado Košić, voditelj trodnevne duhovne priprave u crkvi Svetog Vlaha 30. i 31. siječnja i 1. veljače s početkom 18 sati bit će fra Tomislav Šanko, tajnik provincije Svetog Jeronima u Zadru. Festa Svetoga Vlaha bit će otvorena na kandeloru 15.30 ispred Pačeve crkve. Budnica u zvonjavu gradskih zvona, glazbe i trombuna počinju 6 sati na svečan blagdan, a u 7 sati je prva misa u crkvi Svetog Vlaha. Zatvaranje feste u nedjelju 9. veljače spuštanjem barijaka Svetog Vlaha, čemu će prethoditi hodočašće iz grada na Goricu Svetog Vlaha, gdje će misu u 9 sati predvoditi monsignor dr. Tomo Vukšić, vojni biskup u Bosni i Hercegovini. Sutra nas očekuje većinom oblačno vrijeme uz obilnu kišu i grmljavinu. Puhač umjereno do vrlo jako jugo. Jutarnja temperatura od 3 do 8, dnevna između 9 i 14 stupnjeva Celzijevih. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za večeras. Još jednom vas posjećamo kako o svim novostima možete pročitati na našoj internet stranici dutv.hr. Lijep pozdrav!